Osječki centar za odgoj i obrazovanje Ivan Štark dočekao je proširenje prostornih kapaciteta. Nakon dugotrajnih komplikacija tijekom kojih je vlada 2014. digla ruke i odustala od planirane gradnje centra za rehabilitaciju, sve je palo na leđa lokalnih vlasti. No to se u konačnici pokazalo dobrim. Uz velike napore, grad Osijek je samostalno prenamjenom sredstava iz proračuna stvorio uvjete za povijesno proširenje centra. Na prostoru prema Krbavskoj ulici od ljeta je radilište na kojemu se gradi 500 četvornih metara velik dopunski objekt. U njemu će biti prostora za novih 11 učionica, prostor za senzoričku sobu, a bit će mjesta i za vraćanje dvaju skupina produženog stručnog postupka. Ovaj projekt grad Osijek stoji blizu 5 milijuna kuna, a centar se priključio sa svojih 700.000. Početkom godine Vukovarska gradska uprava pokrenula je akciju prikupljanja donacija za projekt obnove Vukovarskog vodotornja. Prema prvim procjenama projekt je težak oko 20 milijuna kuna, te će trebati brojne donacije kojih je dosad prikupljeno 9,5 milijuna. No ovu akciju grupa prevaranata je odlučila zloupotrijebiti, te se, prema riječima vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave, na području Makarske, Bogdanovaca i Vukovara pojavilo nekoliko skupina prevaranata koji se lažno predstavljaju i skupljaju donacije koje zadržavaju za sebe. Najnoviji slučaj prevare dogodio se u Vukovaru, a prevarena žena je zapamtila i registarske oznake vozila prevaranata iz Osijeka. Sve je prijavljeno i policiji, te je otkriveno kako se radi o grupi prevaranata otprije poznatoj po sličnim kaznenim djelima. Sustav Heptoplinarstva Osijek spreman je za početak nove sezone grijanja, kojim se opskrbljuje oko 1500 stambenih i oko 1200 poslovnih jedinica na području Osijeka. U Heptoplinarstvu kažu kako su njihove službe tijekom ljetne stanke nastavile obnavljati vrelovodne mreže starije od 30 godina, primjerice u naselju Jug 3. Vrijednost svih ovogodišnjih ulaganja u vrelovodnu mrežu od 2,3 km je oko 8 milijuna kuna. Ovisno o kretanju temperature, HEP će procijeniti kada će pustiti grijanje prema prioritetima, od dječjih vrtića i škola do staračkih domova. Pozivaju korisnike koji još nisu da na vrijeme dostave uvjerenja o ispravnosti njihovih stambenih ili poslovnih sustava. S 1. listopada izdavanje ispričnica na neviđeno, najčešće telefonskim putem od strane liječnika obiteljske medicine trebalo bi otići u povijest. Odluka je to Vijeća koordinacije Hrvatske obiteljske medicine koja je naložila da se ispričnice za izostanak s nastave ubuduće izdaju samo djeci koja su doista bila na pregledu, a potom i liječena. Time žele stati na kraj zloupotrebi liječničke struke za opravdavanje izostanaka i rasteretiti liječnike koji u Hrvatskoj godišnje ispišu do 300.000 ispričnica. Ipak postoje i kratkotrajne i bezopasne bolesti koje ne zahtijevaju liječenje medikamentima, a dijete ipak sprječavaju u ispunjavanju školskih obveza, pa će se najbolje rješenje potražiti na sastanku predstavnika Ministarstva znanosti, Ministarstva zdravlja, Hrvatske liječničke komore i Koordinacije Hrvatske obiteljske medicine. Rukometašice Osijeka pretrpjele su poraz na otvaranju nove prvoligaške sezone na gostovanju u Sesvetama, gdje je domaća ekipa pobijedila rezultatom 32-20. Osječka ekipa trenera Zdravka Lovača još se koliko toliko rezultatski držala u prvom poluvremenu, kada je rezultat bio posljednji puta izjednačen na 9-9 u 24. minuti susreta. Do odmora su Sesvećanke stekle prednost 14-11, da bi u nastavku susreta potvrdile svoju konačnu pobjedu sa čak 12 pogodaka razlike. U novoj sezoni osjetno oslabljena i podmlađena osječka ekipa nije puno niti očekivala od ovog zahtjevnog gostovanja u Sesvetama. Ipak u ženskom rukometnom klubu Osijek se nadaju kako će u nastavku sezone moći do bodova protiv sebe ravnopravnih prvoligaških suparnica. Vremenske prilike postupno će se smirivati. Sutra nas tako očekuje djelomice ili pretežno sunčano vrijeme. Ujutro u unutrašnjosti ponegdje magla, sredinom dana promjenjivana oblaka, vjetar i dalje u Slavoniji sjeverozapadni, što će naglašavati osjet svježine. Jutarnja temperatura kretat će se oko 10, najviša dnevna u Slavoniji do 18 stupnjeva Celzijevih.